Mir vam i dobro i dobro nam došli. Prvo listopadsko izdanje emisije Kerigma, vjera i djela u nastavku će obilježiti ove teme. S framarijom Knezovićem razmatramo tekstove iz Svetoga pisma. Zašto je listopad Marijin mjesec? Zašto Isus uzima lik sluge, a ne gospodara? U Tomislavgradu misom obilježen Svjetski dan društvenih komunikacija. Župa Srca Isusova u Kongori obilježila 100. obljetnicu postojanja. Isusovac Tvrtko Barun jedan od dobitnika ovogodišnje nagrade Evropski građanin. Razmatramo i danas tekstove iz Svetoga pisma sa našim stalnim suradnikom framarijom Knezovićem. Framario, hvaljen Isus i Marija, mir vam i dobro. Uvijek bio hvaljen, neka uistinu ovaj mir i dobro bude svima u srcu. Evo, mjesec je listopad, možda prije nego krenemo na tekstove iz Svetoga pisma, samo kažemo da je to Marijin mjesec. I zašto baš listopad Marijin mjesec? Pa evo, lijepo je da je crkva u svojoj, recimo tako, pobožnosti, ne možemo do kraja kazati, liturgiji rasporedila da je listopad i da je svibanj Marijin mjesec u znak molitve Gospi, jer Gospa kao majka najbolje vodi do Isusa i u tim mjesecima se stavlja pred nas krunica, molitva krunice. Evo, ja bih zbilja pozvao sve one koji nas vide i čuju da krunicu uzmu u svoje ruke, jer ona je, mnogi će reći, najmoćnije oružje u rukama kršćana. Zato će i kroz mjesec listopad u mnogim župama, crkvama biti listopadske pobožnosti. Naravno, naglasak molitva krunice po Gospi do Isusa. Framario, evo malo ćemo sada i na stranice Svetoga pisma promotriti što nam donose ti tekstovi. Prorok Ezekijel piše kako narod govori da puti Gospodnje nisu pravedni. Što Bog na to kaže? Pa Bog se smiješio sigurno. Prvo se nasmijao, onda se rasrdio. Jer ljudi starozavjetnog kova su smatrali da su nedodirljivi, stvorili su svoje obrise života, neke svoje konture, stvorili su svoj svijet i onda su se tako ponašali kao da nitko nema pravo njima bilo što reći. Postupali su po onome, nama nema nitko ništa reći. I onda je njima Gospodin Jahve rekao o dome Izraelovu. I to o dome Izraelovu, to znači obraća se onima koji su prije svega u vodstvu toga naroda, koji su se jednostavno utaborili u svojim nekim krivim poimanja pravde. I onda ih Bog Jahve tako upozorava da im govori o kraju života. I neće im reći da je pravda pitanje samo naše dobre volje, nego pitanje naše propasti ili našega života. I onda im navodi primjere, ako je bio netko nepravedan, ako je bio bezbožan, vidite, on povezuje nepravdu i bezboštvo. Kao da želi reći onaj tko je bez Boga, taj teško može biti pravedan. I onda kaže, oni koji se odvratili od svoje bezbožnosti, oni će živjeti. A oni koji i dalje ustraju u nekoj svojoj pravdi, pogledu na svoju pravicu, oni će, kaže, umrijeti i oni će otići u propast. Pitanje pravde je uvijek na dnevnom redu. Biti pravedan zapravo znači Božju misao pronositi ovaj svijet. Dati svakome ono što mu pripada. Ali ljudi nisu na to spremni, jer davanje drugome što mu pripada je zapravo otkidanje od vlastitih svojih prohtjeva. Evo, to se događalo starozavjetnim Izraelcima koji su sebe uzdigli do te mjere da su oni bili mjerilo, da su oni postali bogovi u kojih nitko nije imao pravo upitati za njihovu korekciju života. I evo, zato ako se ne odvrate od bezbožnosti i od nepravde, propast će. To znači, danas Jahve kaže, o dome hrvatski, o dome evropski, o dome svjetski, ako se ne odvratite od svoje bezbožnosti i nepravde, vi ćete umrijeti. A ovo znači, kod Boga umrijeti, za vječnost propasti, otići u pakao. Imamo ovdje i zanimljive upute. Naime, Pavao u poslanici Filipljanima vapi i poziva: složni budite, istu ljubav njegujte, jednodušni, jedne misli budite, nikakvo suparništvo ni umišljenost. Pavao upućuje to onima koji ga slušaju, jer vidi da su počele mnoge raspre. On kaže raspre, rasprave, analize.
Ljudi se i danas u tome umaraju. Svi smo mi pomalo umorni od analiza, od komentara, od pera koji nam bistre pamet, a zapravo sve to dovodi do jednoga kaosa u društvu, razlomljenosti ideja. Ovdje kad Pavao govori budite jedne misli, dakle ne propovijeda on jednoumlje. Nije to sada neki ideološki koncept. Dakle, želi nam reći razmišljajte jedno, budite jedno, ali u Isusu Kristu. To znači možemo i mi biti jedinstveni, jednakopravni, možemo biti iste misli, neće među nama biti neke uznositosti, neće biti oholosti, ali u Isusu Kristu. Ako nam je platforma Isus Krist, a ne naša ljudska nadmetanja. Dakle, i danas ako govorimo o zajedništvu, svako zajedništvo koje se stvara u ozračju straha i bojazni da će nas netko drugi nadjačati, to nije ispravno zajedništvo. To je dirigirano zajedništvo, ucijenjeno zajedništvo. Pavao želi reći o zajedništvu koje je izvorište u Isusu Kristu. To je znači zajedništvo ljubavi, razumijevanja, borbe jednih za druge, otkidanja od vlastitog života i darivanje drugome. Imamo ovdje i naravno Isusa u središtu, Isusa koji uzima lik sluge i bijaše poslušan do smrti. Možemo li mi danas taj primjer slijediti? Pa Isus je pokazao da ne vrijede nikakve naše rodne zasluge. Mi imamo danas ljudi koji misle zato što su rođeni u određenoj obitelji da su oni povlašteni. Ne dao Bog da bi se oni nešto ponizili, oni već drugačije naručuju čak i piće i jutarnju kavu. Jer su oni iz neke plemičke obitelji, imućne obitelji, roditelji su im uspjeli. Isus ovdje jasno kaže, on koji je sami Bog i zna da mu je Otac nebeski, Otac, Bog sami. Kaže, on oplijeni sam sebe. Dakle, on je sebe razbaštinio, oplijenio se i postao čovjek. Jedan od nas, ponizan do smrti, smrti na križu. Dakle, poniznost je put koji Isus nama propovijeda. Silazak sa nekih tronova tuđih zasluga i početi živjeti svoj život. I ta Isusova postavka svima nam može pomoći, jer onda smo mi zapravo osobno važni i vrijedni. Dakle, Isus nije htio živjeti od toga da mu je Otac na nebesima. Ko što danas neki cijeli život svoj potroše u tome ako je njegov djed bio dobar vjernik. Ja često čujem, a moj je djed bio prakaratur. Moja majka svaki dan moli krunicu. A moj otac, on je crkvu gradio. Ma sjajno, ali što je s tobom? Evo, oplijeni sebe. To znači, oplijeni se, pusti te tuđe zasluge. To je vrijedno. Diči se s time. Hvali se s time. Ali što ti činiš? Ovo nam stavlja Isus na srce. Imamo ovdje još jednu sliku jako zanimljivu. Naime, Evanđelje po Mateju priča o dvojici sinova. Možemo li evo gledateljima reći kakvi su ti sinovi bili? Ja bih volio ovo pitanje postaviti našim mamama. Često onako negdje u prikrajku čujem majka kao da više voli dijete koje kaže evo hoću, ali ne uradi. Daj, donesi vode. Hoću. Majci draži taj koji rekne hoću, nego onaj koji kaže neću, pa možda čak i ode. Ali vidimo da je kod Isusa drugačije. Dakle, on ih poziva u vinograd. Evo, u ovom vremenu kada smo u vinogradima i ključimo vino i pravimo vino od grožđa, stalno su slike vinogradara. I kaže, ajdete u vinograd. Prvi reče, hoću, ali nije otišao. Drugi reče, neću, ali je otišao. Istoga Isus izvlači sljedeću pouku. Mnogi su za mnom pošli. Olako su pošli za Isusom, ali nisu izvršavali ono što je on naređivao. A mnogi koji su se negdje u prikrajku držali, nećkali, nisu se baš odmah za Krista odlučili, kasnije postaju njegovim svjedocima i oni su zapravo u pravu. Zato Isus pitao čak i ljude svog vremena, želeći prokušati njihovu mogućnost prosuđivanja. Ko je bio u pravu? Koji je bolji? E kaže, bolji ovaj koji je rekao neću, ali je učinio. To ide na Isusov onaj govor da će nas po djelima prepoznati. Ne po tome što govorimo, ne po obećanjima hoću, nego po onome što smo učinili.
Između ostaloga ovdje još imam nešto zanimljivo. Isus reče da carinici i bludnice pretekoše mnoge u Kraljevstvu nebeskome. Kako se to događa? Događa se zato što ljudi su uvjereni da su bolji od drugih. A mi smo zapravo ovdje na zemlji samo grešnici. A oni koji su se uspjeli pokajati, mi se sjetimo carinika, Zakeja, koji dolazi Isus u njegovu kuću i Zakej kaže ja ću evo mijenjati se, ja ću se promijeniti, ja ću dati sirotinji svoje imanje, polovicu, vratit ću drugima četverostruko. Dakle, on se mijenja. Marija Magdalena, ona se mijenja, ona plače nad svojim grijesima. Dok su oni koji su držali kamenje u rukama, gdje? Ona ih je pretekla. Ona koja je zbilja bila bludnica, ona zbilja koja je bila grešnica. Danas mi stojimo svi na polaznoj crti. Zamislim ovaj život kao olimpijske igre. Mi stojimo na polaznoj crti i možda su neki već ispred nas tamo na 80 metara, trčimo na 100. Ali možda ćemo poteturati. Ko nam jamči da ćemo tih zadnjih 20 metara ispravno pretrčati? Možda ćemo pasti, možda ćemo imati srčani udar, možda će se nešto dogoditi. Grom iz vedra neba. I onaj koji je tek pošao, on će nas možda preteći. A mi smo mu se smijali i rugali koliko je za nas. Dakle, želi nam Isus reći, oni koji se kaju, oni koji su svjesni svoje slabosti, klonuća i grešnosti, oni će ići u Kraljevstvo nebesko. A ne oni koji su uvjereni da je njihov život savršen, da njima ne treba promjena, da im ne treba ispovijed, da im ne treba molitva, jer su oni savršeni i dobri. Upozorenje Isusovo, takve će preteći baš oni kojima se mi čudimo da su grešni i zaziremo od njih. Evo, nadam se da smo našim gledateljima barem dali poticaj da i oni još više pročitaju i razmatraju tekstovi Svetoga pisma. Pa ovo jest zapravo emisija i naše razmišljenje vodi k tome, jer mi ne možemo u 10 minuta razlomiti za svoj život svu tu trpezu, bogatstvo Božje riječi, ali pokušavamo bar poticati ljude da nastave i sami čitati, sami donositi zaključke, ali za svoj osobni život. Fra Mario, hvala vam lijepa. Hvala i vama. U sklopu obilježavanja 51. svjetskog dana društvenih komunikacija u Bosni i Hercegovini održano je euharistijsko slavlje u Tomislavgradu. Predvodio ga je predsjednik Vijeća za sredstva društvenog priopćavanja biskupske konferencije BiH monsignor Tomo Vukšić, vojni biskup u Bosni i Hercegovini. Svečanosti su nazočili medijski djelatnici, a misu je prenosilo i nekoliko radiopostaja. Prilog kolega portala Nedjelja Ba. U nedjelju 24. rujna u župi Svetog Mihovila Arkanđela u Tomislavgradu u Samostanskoj crkvi svečanim koncelebriranim misnim slavljem obilježen je 51. svjetski dan sredstava društvenih komunikacija na razini biskupske konferencije Bosne i Hercegovine. Euharistijsko slavlje predvodio je vojni ordinari u Bosni i Hercegovini, monsignor Tomo Vukšić, predsjednik Vijeća za sredstva društvenog priopćavanja biskupske konferencije Bosne i Hercegovine, u suslavlje monsignora Ive Tomaševića, generalnog tajnika Biskupske konferencije Bosne i Hercegovine i glavnog urednika Katoličke tiskovne agencije, domaćeg župnika fra Slavena Brekala te još četvoricu svećenika. Na početku svete mise župnik je sve srdačno pozdravio te zahvalio na dolasku. Uz brojne vjernike koji su dupke ispunili crkveno zdanje, misnom slavlju nazočili su novinari mjesečnika Naša ognjišta, Radija Čapljina, Radija Tomislavgrad, portala Tomislav City i Katoličkog tjednika. A radio prijenos misije preko mjesnog Tomislavgradskog radija prenosilo je još 6 radiopostaja. U prigodnoj homiliji monsignor Vukšić najprije podsjetio na obilježavanje ovoga dana na razini cijele katoličke crkve u svijetu, te kako se na području Biskupske konferencije Bosne i Hercegovine već neprekinutom tradicijom upriliči zadnje nedjelje u mjesecu rujnu. Papa Franjo, obraćajući se sveukupnoj svjetskoj javnosti, svoju poruku posvetio temi nade i povjerenja s naslovom Širiti nadu i povjerenje u naše vrijeme. Nada koja je utemeljena na radosnoj vijesti Isusa Krista, Sina Božjega, na njegovoj blagoj vijesti,
na istini njegova uskrsnuća i na Isusovu načinu komuniciranja. Te povjerenje koje iz njih israsta jesu temelj, osmišljenje i model koji omogućuje također u svijetu sredstava društvenih komunikacija da se uoče i šire dobre vijesti koje su, kako kaže Papa Franjo, stvarno prisutne u životnoj stvarnosti i na licu svake osobe. U Bosni i Hercegovini mnogo toga, draga braćo i sestre, treba ili popraviti ili nanovo izgraditi na području sigurnosti, razvitka, ostvarenja radnih mjesta, redovite plaće radnicima i ukidanja rada na crno, plaćanja pristojbi, organizacije zdravstvene i socijalne zaštite, društvene sloge i etike, političke korektnosti, uvažavanja različitih identiteta, poštivanja ljudskih prava, provođenja potpisanih ugovora, donošenja pravednih zakona, stvaranja pozitivnog ozračja i perspektive za mlade ljude, zaštite obitelji i radničkih prava. I mogli bismo nastaviti nizati. Odnosno, želim reći da je zaista mnogo toga ugroženo u BiH. No u Bosni i Hercegovini u ovom času nije ništa tako ugroženo kao nada. Misno slavlje skladnim pjevanjem uveličao je veliki župni zbor, a nakon mise upriličen je susret biskupa Vukšića s medijskim djelatnicima u samostanskim prostorijama. Potom je uslijedilo fotografiranje te zajednički ručak. Među župama Duvanjskog dekanata je i ona Srce Isusova u Kongori. Nalazi se u istočnom dijelu Duvanjskog polja između planina Vran, Ljubuša i Lib. Osnovana je 1917. godine. Župa je svečano obilježila svojih 100 godina postojanja. U dane proslave vraćaju nas Ana Lukač i Marko Zeljko. 100 godina se uvijek posebno obilježava, bilo da su u pitanju rođendani osoba, obljetnice događaja ili duga povijest neke župe kao što je to u ovom slučaju. Župa Konogora pored Tomislavgrada, iako najmlađa na Duvanjskom polju, jučer je povodom svog punog stoljeća priredila duhovni i kulturno-zabavni program. Ja sam ovdje 7. godinu, nakon dolaska iz Međugorja sam bio župni vikar. Kad dođete u jednu malu župu gdje imate tišinu, mir, posebno ko voli prirodu, a župa Kongora se nalazi zaista na veličanstvenom lijepom mjestu, ispod Liba, Vrana i Ljubuše, odmorio sam dušu i tijelo. S druge strane, što tiče sami župljana, župljani su zaista praktični vjernici, ljudi koji su vezani za svoju obitelj, za crkvu, ali i za svoju prošlost, svoju tradiciju i svoju domovinu. Kroz 100 godina bilo je 20 župnika, znači ja sam 20. župnik ove župe. S druge strane, ova crkva je počela se graditi 1923. završena 1927. Ovaj stari župni stan sagrađen je, počeo je s gradnjom 1904. godine. Potom je, znači, za godinu dana bio sagrađen sve do krova i u danas čekalo se punih 14 godina njegovo dovršenje. Pošto je sa svoje strane, znači kad je dovršena 1922. godine, župni stan bio izgorio, zaustavljena je gradnja ove crkve da bi se dovršila, znači, ova stara kuća. U ovom domu su župnici kroz povijest, znači, živjeli sve do 1970. godine kada je započeta gradnja ovog novog župnog stana. Iz ove kuće starog župnog stana odveden je prvi naš Franjevac, fratar od njih 66 naše hercegovačke franjevačke provincije, 1942. fra Stjepana Letelić, odveden je, znači, nede područje, znači, planine Vrana, gdje je i ubijen. 1991. godine dolaze časne sestre klaniteljice krvi Kristove, znači, kroz ovih 20 godina i malo više, znači, djeluju u ovoj župi. Zanimljivosti povijest ove župe ima dosta. Možete ovdje vidjeti ovu česmu. 1928. godine tadašnji župnik fra Pavo je napravio vodovod od Ozgarsa planine Liba
I dan danas ta vodovod služi i tijekom čitave godine, kad su velike suše, voda znači cirkulira, ide i župljani dolaze da bi uzeli sebi vodu. S druge strane, župnik je također 1931. godine, tadašnji fra Pavo, također započeo i sa gradnjom osnovne škole ovdje u Konkovu. Središnja proslava obilježena je svetom misom koju je predvodio biskup Ratko Perić uz provincijala Hercegovačke Franjevačke provincije fra Miljenka Šteku i još 20 svećenika, između kojih su bili i bivši kongorski župnici fra Leo Radišić i fra Mirko Bagarić, te časnih sestara službom ili rodom iz ovog kraja. Najviše vremena provedem u Zagrebu, gore većinom živim, ovdje dolazim često, ali mogu reći da je život onaj dosta dobar, ali nažalost puno ljudi, mladi, bježi, otišli sve vani. I to je jedna slika kao i svugdje u Hrvatskoj. Super, ponosni na svoj župu. Dobro, i dosta i na svoga fratra koji je organizirao i na sve. Svima zahvalio jedno puno, to toliko. A pa pripremali smo se jako dugo, kroz čitavu godinu smo imali pripreme sa župnikom i kao prvo imali smo par akcija uređenja dvorišta i pripremanja sjedala za sve župljane i ove koji će doći za proslavu. Inače, kako ste zadovoljni programom? Jeste li sudjelovali? Sudjelovali smo par nas, Framaša je bilo, uključilo se u naše kulturno-umjetničko društvo, Frajn Ivan Ančić. Jučer smo, to jest petak imali folklornu večer na kojoj smo predstavljali naše običaje i plesali naše plesove. Nakon mise predstavljena je monografija 100 godina župe Kongora, koju je napisao kongoranin fra Robert Jolić, ujedno njegova druga monografija o ovoj župi. O knjizi su govorili profesori Mate Buntić i Marko Tokić. Monografija je rađena prilično dugo, možda čak i godinu dana, naravno ne baš u kontinuitetu, nego kad bih ja imao vremena za to. Nastojao sam pokupiti svu arhivsku građu do koje je bilo moguće doći, jer arhivska građa je dakako temelj pravog znanstvenog rada. Htio bih napomenuti da sam ja radio prije 25 godina u povodu 75. obljetnice župe, također monografiju. Sad je meni malo čak smiješno uspoređivati te dvije knjige zbog toga što sam ja tada bio početnik u ovome poslu, tako da ona ni sadržajno nije, Bog zna što, točnije nije ni blizu tako kvalitetna kao što je ova. A kad govorimo o tehničkom dijelu, onda ta razlika izgleda još drastičnije, jer u ono vrijeme tehnologija, dakle i prijelom i tisak, bili neusporedivo lošiji nego što su danas. Fra Robert Jolić je proučavao i dalje proučava povijest mnogih mjesta. Stoga zna koliko se burnih vremena proživjelo i preživjelo u jednom stoljeću. Pa ja bih rekao da je ovo vrlo ovako značajan, velik, lijep događaj, jer doživjeti 100 godina i nije baš tako lako. Dakako, ako mi znamo, a znamo, evo ja pogotovo jer sam se bavio time, kroz koliko je muke prošla ova zajednica i vrijeme ratova i vrijeme siromaštva, onda se doista čovjek može diviti i reći s ponosom i sa zahvalnošću našim starijima da su uspjeli opstati na ovim prostorima i evo da su ovu zemlju, ovaj prostor sačuvali za nas i za one koji dolaze iza nas. Završavamo isječkom iz fra Robertove monografije iz 93. godine. U organizaciji Hrvatskog sabora i Ureda za informiranje Europskog parlamenta u Hrvatskoj održana je svečanost dodjele nagrade Europski građanin koju Europski parlament dodjeljuje za iznimna postignuća pojedincima i organizacijama koje rade na promicanju europskih vrijednosti i identiteta. Ovogodišnji hrvatski dobitnici nagrade su Isusovac Tvrtko Barun kao voditelj Isusovačke službe za izbjeglice u jugoistočnoj Europi i Hrvatska udruga Transplant. Pogledajmo. Voditelj Isusovačke službe za izbjeglice u jugoistočnoj Europi, Isusovac Tvrtko Barun i Hrvatska udruga Transplant dobitnici su nagrade Europski građanin.
koju dodjeljuje Europski parlament za iznimna postignuća pojedincima i organizacijama koje rade na promicanju europskih vrijednosti i identiteta. Odluka odbora za nagradu Europskog parlamenta da Hrvatska ove godine iznimno dobije dva laureata utemeljena je na impresivnom radu i rezultatima djelovanja obiju organizacija. Čast da ovogodišnjim dobitnicima dodijeli nagradu imao je predsjednik Hrvatskog sabora Gordan Jandroković, koji je naglasio kako su svojim radom pokazali da se može pomoći drugom čovjeku koji je u potrebi, te kako bi svi mi u Hrvatskoj trebali biti ponosni da takvi ljudi žive kraj nas. Moramo im dati više prostora i javnog i medijskog, jer smo često takvo djelovanje i takvi ljudi ostaju u sjeni ovih svakodnevnih banalnosti koje, nažalost, dobivaju previše mjesta u životima svih nas. Ovogodišnji dobitnik nagrade je Tvrtko Barun. Voditelj je Isusovačke službe za izbjeglice u jugoistočnoj Europi, neprofitne humanitarne udruge, čija je misija pratiti, služiti i zagovarati prava izbjeglica i drugih nasilno raseljenih osoba, koja od 1993. godine djeluje u Zagrebačkom uredu u Hrvatskoj. Sretan sam da smo mogli izbjeglice staviti malo u središte i medijskog malo prostora, da vratimo ljude u ono što je bitno oko tih izbjeglica, tko su, što su, zašto su morali bježati, što rade kod nas u Hrvatskoj ili u Europi, dakle tu su u potrazi za sigurnošću i zaštitom. Nastavljamo i gledati gdje su potrebe, gdje su eventualne rupe i kako možemo unaprijediti sustav. Dakle, potičući sustav, institucije, državu, da još kvalitetnije stvaramo sustav azila na dobro tih ljudi. Drugi dobitnik nagrade Europski građanin, Hrvatska udruga Transplant, osnovana je 2005. godine s ciljem promicanja darivanja i presađivanja organa. Udruga također sustavno provodi kampanju na teme darivanja i presađivanja organa, zaštite prava pacijenata, promicanja zdravih stilova života te aktivno sudjeluje u kreiranju zdravstvene politike koja se odnosi na transplantacijski program. 2005. godine odlučile da transplantacija kao izraz, kao pojam, mora ući u sve domove u Hrvatskoj. Nismo u tom trenutku mislili da će to se dogoditi, da će to biti i na razini Europe. Prekrasno je da mi danas živimo u Hrvatskoj koja je u svjetskim razmjerima među tri najjače zemlje po broju transplantacija, ali ono što je još krasnije, što smo u samom vrhu kontinuirano već skoro zadnjih 7-8 godina po broju darivatelja. Pravo predlaganja kandidata imaju isključivo zastupnici u Europskom parlamentu. Tako je Patria Tvrtka Baruna nominirala Dubravka Šuica, a Hrvatsku udrugu Transplant Tonino Picula. Oboje hrvatski zastupnici u Europskom parlamentu. Nacionalnu svečanost dodjele nagrade Europski građanin organizirali su Hrvatski sabor i Ured za informiranje Europskog parlamenta u Republici Hrvatskoj. Zaključujemo ovo tjedno druženje uz napomenu da nas možete pratiti i na Facebook i YouTube stranici tijekom tjedna. Do novoga susreta, želimo vam svako dobro. Do gledanja.